Evo, dobar dan još jednom svima, hvala vam na dolasku. Dakle, zadnjih mjeseci u Europskom parlamentu, od početka ovih nesretnih događanja na istoku, kritizirao sam politiku sankcija prema Rusiji, jer sam znao da će se pokazati beskorisnima, štetnima, čak samoubilačkima. Ovih dana brojni hrvatski građani, vlasnici stanova, kuća, hrvatski poduzetnici, vlasnici kafića i proizvodnih pogona, vrtići, škole, gradovi dobivaju enormne račune za plin i struju, a tek je počelo, jesen još nije niti došlo. Dakle, ako se ovako nastavi, doći će do općeg osiromašenja hrvatskih građana, do implozije proračuna kućnih i do jednostavnog urušavanja i društva i ekonomije, gospodarstva. A zašto se sve to događa? Zbog samo jednog razloga, a to je taj što nam je PIXSELL rekao da to radi. Mi to ne trebamo raditi, mi to ne smijemo raditi. Na kraju krajeva imamo primjer Mađarske koja je odlučila staviti nacionalni interes na prvo mjesto. Hrvatska, u skladu s našom programom i politikom, također mora staviti narod, stanovništvo koje živi u Hrvatskoj na prvo mjesto i njihov interes da opstane i da se dalje razvija. Prema tome, ako je rješenje za krizu to, a jest, jer bi alternativna infrastruktura značila, odnosno ona bi se gradila godinama pa i desetljećima, a mi se ne pitaju što će biti ove zime, što će biti sljedeće zime, hoće li biti ruska zima. Ako se nastavi ova politika, hoće. Dakle, ako je rješenje da se sjedne na prvi avion za Moskvu i dogovori se otkup plina, nafte i drugih energenata na 10-15 godina, onda upravo to treba napraviti. Nažalost, gotovo kompletna hrvatska politička scena, pogotovo ona parlamentarna, zagovara ove sankcije, uopće bez ikakvog osjećaja kako žive građani, kako živi prosječni hrvatski građanin, koji se ne treba čuditi ako ga udare računi za plin 10.000 kuna, tamo negdje u studenom ili u prosincu. Dakle, svi ovi koji zagovaraju te sankcije, koji nisu nimalo kritički, nego poslušnički slušaju PIXSELL, oni neće snositi teret te krize, ili barem veliki teret, jer oni jako dobro žive. Pokušavalo se nametati nekakav osjećaj krivnje, odnosno građani su bili izmanipulirani, da su oni ti koji trebaju snositi teret ove krize, da je u redu sve te sankcije. Međutim, nemamo što biti krivi zato što želimo da nam bude toplo ovu zimu, da normalno živimo, da imamo račune koje možemo platiti, odnosno da imamo što jesti. Na kraju se dešava apsurd svih apsurda taj da recimo upravo ruski energenti preko 10 drugih posjednika se ponovno vraćaju u Europu, ali sada naravno više struko skupo. Na tome koji je smisao tih sankcija, smisao nije nikakav. Ponavljam, stavimo još jednom interese naših građana, naših poduzeća na prvo mjesto. Dogovorimo se, dakle, za otkup plina i drugih energenata i jednostavno stavimo se normalno razvijati i omogućimo građanima normalan život. Evo, to je glavna poruka današnjeg skupa. Naravno, na to sve je vezana poljoprivreda. Poljoprivrednici imaju sve veće troškove od, recimo, umjetnih gnojiva koja se rade uz pomoć, naravno, plina. Bio sam u Petrokemiji svoje doma, 70% njihovih troškova je upravo cijena plina. Kad govore da ono će zatvoriti, da se ne isplati više proizvodnje. Dakle, urušava se cijela ta poljoprivredna struktura, cijene hrane idu nebo, a ovo je sve početak. Zaustavimo sa tim samouništenjem, urušavanjem, sa tim besmislenim i kontraproduktivnim sankcijama. Rusi nisu nikad više zarađivali nego sada. Oni imaju gdje prodati svoj plin, znači postoji plinovod Sila Sibiri, odnosno moć Sibira prema Kini. Stavimo Hrvatsku na prvo mjesto, na koncu konca Europa treba staviti sebe na prvo mjesto i početi se ponašati razumno.